Dobro večer, dragi gledatelji, vama pred malim ekranima, ali i našim cijenjenim gostima u studiju. Dobro večer, cijenjeni gledatelji, u još jednoj emisiji Sanitom aktualno. Večeras raspravljamo o novom zakonu o radu. Naši gosti su Krešimir Sever, predsjednik Nezavisnih hrvatskih sindikata, te profesor radnog prava Viktor Gotovac. Dobro večer, gospodine. Dobro večer. Ne tako davno prikupili ste 700.000 potpisa za referendum o tome da se spriječi izmjene i dopune, izmjene i zapravo uvođenje novog zakona o radu. I jedan od potpisnika tog vašeg referenduma, to jest vašeg, među 700.000 potpisa bio je i tadašnji vođa oporbe, a danas premijer Zoran Milanović. Što se u međuvremenu dogodilo? To treba možda pitati njega što se njemu u glavi dogodilo, ali je činjenica da osim njegovog potpisa bio je tu i cijeli niz potpisa njegovih bliskih suradnika. Što se dogodilo? Nije se dogodilo ništa posebno. Dogodilo se samo to da je oporba došla na vlast i očito je po onoj staroj rimskoj da časti mijenjaju običaje i da je SDP kad je u oporbi, tad je uz radnike, a kad je na vlasti, tad je uz poslodavce. Tako da je zapravo vrlo jasno legitimirana i pozicija SDP-a koji nema veze sa socijaldemokracijom, ali s time da se slizao sa poslodavcima i da zapravo promiče nekakve izmjene zakona upravo na štetu radnika, to je više nego evidentno. Dakle, SDP očito ne znači socijaldemokratska partija, nego vjerojatno nešto drugo. Što vi kažete, profesore? Pa teško je, ja doista sam, ja bih rekao, priličan laik u politici, neke mi ocjene teško dati. Ja mislim da je naravno značajno lakše i značajno je manje odgovornosti u oporbi. Tada si svi oni koji su u oporbi mogu dozvoliti jedan drugačiji diskurs. Diskurs u kojem se puno lakše obećava jer se naprosto ne treba ispunjavati. Mislim da tu leži i zamka. Nažalost, to ponese pa se onda vrlo često bude neprincipijelan kasnije kada čovjek preuzme vlast. Ne mislim da je u tome SDP ili ne mislim da je u tome Zoran Milanović i svi oni koji su tada potpisali da su iznimka. Ja bih rekao da je to više jedan nacionalni sport, da su prava i obećanja puna usta onda kada se to zapravo ne mora ili ne ispunjava. Bojim se da i sada podrška koju HDZ daje je slična takva. Mislim da ako govorimo o nekim ideološkim odrednicama jednog konzervativizma, onda nisam siguran da je pravo mjesto HDZ-u zapravo danas u ovo vrijeme, u vrijeme ovakve krize nužno biti ovako jasno opredijeljen prema radnicima. Naravno, ne biti prema protiv radnika ili sindikata. Jednako tako, mislim da to također u sebi nosi rizik određene neodgovornosti prema onom što će biti sutra. Zacijelo će vrlo skoro ili u nekom sljedećem periodu HDZ preuzeti vlast, preuzeti na sebe tu silno veliku odgovornost upravljati državom i suočiti se sa istim onim stvarima s kojima se suočio i onda kada su se ti zapravo potpisi prikupljali. Kada će morati donositi takve odluke, pa i u radnom zakonodavstvu i u odnosima sa sindikatima, kada će oni zapravo postupati suprotno od onog što govore danas. Sigurno će oni i tada morati razmišljati kao netko tko je na vlasti. Mislim da u tom pogledu nije dobro zapravo od ovog pitanja nužno raditi ideološke podjele. Danas smo u krizi i zapravo nam je svima zadatak mijenjati postojeće stanje. Postojeće stanje nije dobro. I zakon o radu je jedan dio tog postojećeg stanja. Moramo zajedno tražiti odgovore. Ne mislim da u tome moramo misliti jednako isto, ali mislim da bi bilo vrlo dobro da se zapravo preko zakona o radu ne odvijaju diskusije za i protiv niti ideološke, niti za sindikata ili protiv sindikata, niti svakodnevno političke. Zajedno se treba tražiti neki odgovor. Ja se silno nadam da će u ovom periodu kada zakon o radu završava u Saboru i kada će biti u dva čitanja, biti dovoljno razumijevanja i na strani pozicije i na strani opozicije da se nađe ono adekvatno rješenje koje će dovesti do toga da Hrvatskoj i radnicima, naglašavam radnici, pa onda članovima sindikatima i sindikata i onima koji to nisu, bude bolje. Mislim da je tu pravi odgovor, tako treba ići, treba zajedno tražiti rješenja. Previše je u Hrvatskoj tog jeftinog populizma i demagogije i na strani pozicije i opozicije da bismo nastavljali dalje u istom smjeru. Naša kolegica Mirta napravila je prilog od 2 minute o novim izmjenama zakona. Ja se nadam da je režija spremna da nam pusti taj prilog. Ako nije, onda ćemo, može ide prilog, pa nakon toga nastavljamo razgovor u studiju.
I dok vlada tvrdi da se novi zakon o radu mora donijeti kako bi se spasila i omogućila nova radna mjesta, sindikati zbog novog prijedloga zakona prijete takozvanim grčkim scenarijem. 5 sindikalnih središnjica reagiralo je tako zbog prošlotjedne vladine odluke da prijedlog novog zakona o radu uputi u saborsku proceduru bez zajedničkog dogovora. Prema riječima ministra rada i mirovinskog sustava Miranda Mrsića, predloženim se izmjenama žele očuvati postojeća i otvoriti nova radna mjesta, potaknuti zapošljavanje, a poslodavcima omogućiti brzu prilagodbu tržištu. Koliko u takva obećanja vjeruju, sindikati su već pokazali izlaskom iz gospodarsko-socijalnog vijeća, prekidanjem socijalnog dijaloga s ministrom rada te najavom generalnog štrajka, a sada su u zajedničkom priopćenju vladi zaprijetili i grčkim scenarijem koji će im prirediti hrvatski radnici i građani. Mrsića optužuju da se nije niti očitovao o pisanim sindikalnim stajalištima o prijedlogu Zora, nije ih pozvao na dodatne konzultacije, već je uz manipulaciju domaće i europske javnosti nepromijenjeni tekst zakona uputio u saborsku proceduru. Sindikati tvrde da novim zakonom o radu vlada i HUP žele deregulirati i sniziti radnička prava, što nisu utemeljili na analizama niti potkrijepili i jednim statističkim podatkom ili argumentom, za razliku od sindikata koji su dali niz konkretnih primjera provedbe važećeg ZOR-a, posebice u dijelu koji se odnosi na organizaciju radnog vremena. Prijedlog će proći 2 saborska čitanja, a vlada će, najavio je Mrsić, tražiti i potporu političkih suparnika za njegovo prihvaćanje. Premijer Milanović istaknuo je kako su slične izmjene Njemačkoj, koje je provela prije 10 godina, omogućile stabilnost i izlazak iz krize, dok iz HUP-a poručuju da za štrajk mogu biti samo oni koji su protiv Hrvatske. Može li hrvatski radnik, odnosno onaj dio njih koji još uvijek ima tu sreću zvanu radno mjesto, sanjati o napretku, ili je grčki scenarij nakon svega već viđenog nekako bliža nam sudbina? Gospodine Sever, vrtili ste glavom dok ste slušali prilog. Imate neke primjedbe? Postoji cijeli niz primjedbi na sve ovo što se događa. No ako mogu jednu rečenicu samo još o onom ranijem dijelu. Naime, kad su njemački socijaldemokrati sada ulazili u vladu sa gospođom Merkel, tada su jedan od preduvjeta svojeg ulaska u vlast tražili i da se poveća minimalna plaća u Njemačkoj. Dakle, socijaldemokrati u Njemačkoj nisu odstupili od svojeg nekakvog primarnog načela socijaldemokracije i naslonjenosti prema radnicima, za razliku od socijaldemokracije u Hrvatskoj, koje su očito radnici zadnja rupa nasvirali i koja pokušava svoju nesposobnost na svim drugim poljima nadoknaditi tako da obespravi radnike, jer drugo ni ne zna. Kad je riječ ovdje, o ovom zakonu o radu, o ovoj situaciji, postoji cijeli niz stvari koje su jednostavno plasirane prema javnosti, a koje ne drže vodu. Vrlo spretno od strane ministra rada, iz vlasti, odavde, odande, no činjenice su sljedeće. Kao što je rečeno i u prilogu, doista, vlast zajedno sa poslodavcima nije podastrla pred sindikate niti jedan argument kojim bi potkrijepila ove izmjene. Nema nikakvih analiza koje bi potvrdile da nešto treba mijenjati na ovaj ili onaj način. Dapače. Pri tome je vlast u liku i dijelu ministra Mrsića kao predlagača zakona i njegovih stručnih službi rekla prvo sljedeće. Da će ići u izmjene zakona o radu zato da pomogne poslodavcima pri restrukturiranju i poslovanju i pri tome da dodatno zaštiti radnike. I to je bilo nešto zbog čega smo mi u pregovore i ušli. Jer nekakovih formalnih razloga za izmjene zakona o radu nije bilo zato što je zakon o radu usklađen sa europskom pravnom stečevinom, da nije, ne bismo nikad ušli niti u Europsku uniju. A onda se pokazalo sljedeće. Prvo, da se pokušalo na ovaj način. Dakle, Hrvatska je u krizi, mi trebamo promijeniti zakon da bismo ga prilagodili kriznim vremenima, jer treba olakšati poslodavcima poslovanje s radnicima. U grubo rečeno poslovanje, dakle, da ih se lakše rješavaju, pa će ih lakše zapošljavati, da im produže radno vrijeme koliko im treba, kad im ne trebaju raditi i tako redom. Dakle, prvo, svaki ekonomist će reći da je kriza tek jedno prolazno vrijeme ili razdoblje u nekakvim redovitim gospodarskim ciklusima. Dakle, ne treba krizi prilagođavati niti zakon o radu.
ali treba računati i sa kriznim vremenima. No ako se krizi prilagodi, onda se i prihvaća da je kriza u Hrvatskoj stalno stanje. Ali za to sigurno nisu krivi radnici, nego i političke elite koje se smjenjuju na vlasti i u oporbi i jednako tako nesposobni poslodavci koji kako nisu znali kako bi drugčije rješavali probleme, onda su se i u krizi okrenuli na radnike. Rekli su treba olakšati otpuštanje, ali poslodavci imaju problema sa otpuštanjem tijekom krize. Međutim, pokazalo se da je upravo taj privatni sektor tijekom krize otpustio zaključno od kraja mjeseca prosinca 2008. do kraja mjeseca prosinca 2013. da je otpustio 180 tisuća radnika. Dakle, da je tako teško otpuštanje u Hrvatskoj, sigurno ne bi 180 tisuća radnih mjesta bilo zatvoreno u ovome razdoblju i toliko manje zaposlenih. Pri tome su isto tako rekli da će se olakšati zapošljavanje jer će se fleksibilizirati tržište rada. Prvo, nitko, nikad, nigdje, nikakvim studijama, nikakvim analizama nije dokazao da se olakšava zapošljavanje fleksibilizacijom tržišta rada, pogotovo ne olakšavanjem otpuštanja, što je stavljeno i kao jedan od argumenata. Nakon toga su išli u varijantu produljenja radnog tjedna sa dosadašnjih mogućih 48 sati do 56. Dakle, jedino bedak može povjerovati da će se povećano zapošljavati s time što će postojeći radnici moći više raditi pri istim količinama posla. Dakle, jasno je ne samo da se neće povećati zapošljavanje, nego će to udariti i na postojeće radnike da ga poslodavac može maksimalno iskoristiti tad kad mu treba, u nekom drugom razdoblju manje, ali to sigurno neće pospješiti zapošljavanje onih koji su sada nezaposleni, niti zapriječiti odlazak mladih ljudi u inozemstvo u potrazi za poslom jer ga tu nema. Tako da je tu cijeli niz neistina, cijeli niz provizornih nekakvih rješenja nuđen bez argumenata, bez ičega. Čovjek bi barem povjerovao da će se netko za to bolje pripremiti. Sve kako je pripremljeno, to su teze tipa ove teze iz Njemačke, koju ponavlja i predsjednik vlade. O tome da su Njemci otvorili mogućnost zapošljavanja na povremenim poslovima, pa je Njemačka procvala. A onda kad se uđe dublje, nama su bili ovdje i sindikalisti iz Njemačke, koji su vrlo jasno okrenuli i drugu stranu te medalje povećanog zapošljavanja, gdje se doista statistički smanjila brojka nezaposlenih u Njemačkoj, gdje je to zapošljavanje na povremenim poslovima bilo zapravo vezano uz drugi posao, gdje se u određenom razdoblju željelo u Njemačkoj stvoriti uvjete da se na taj drugi posao mogu zaposliti ljudi koji već jedan posao rade, da mogu raditi dodatno i da mogu tako zaraditi još 450 eura tijekom mjeseca. I što se dogodilo? Dogodilo se da je drastično smanjena brojka nezaposlenih, jer to više nije bila riječ samo o drugom poslu, nego i o prvom poslu. Da se pri tome povećao broj zaposlenih, ali se nije povećao broj radnih mjesta. Što se iz toga izvlači? Da su njemački poslodavci podijelili pojedina radna mjesta na dva ili tri radnika i tako da sada imamo milijune radnika u Njemačkoj koji su podzaposleni i podplaćeni i koji su siromašni upravo toga jer rade na takav način. Ako nam to žele plasirati u sve ovo što još nude, onda doista, ja mislim da tu više nikome ne treba prosvjetljivati. Recite, profesore... Ja bih, ako mogu, prvo na neki način komentirao nešto što se provlači u javnosti, a što nadam se ili želim vjerovati da je to doista jedan krivi izraz. Sindikati su u jednom trenutku spomenuli da će se Hrvatskoj dogoditi grčki scenarij, da će ga oni možda poduzeti. To nije dobro. Nije dobro to govoriti. Grčki scenarij je najgori scenarij. I to ponajprije najgori scenarij za radnike, članove sindikata i one koji to nisu. Grčki scenarij ide na štetu siromašnih i srednjeg sloja. Grčki bogataši nisu toliko doživjeli oni krizu. Oni koji imaju novac, oni naravno vrlo lako otputuju, pričekaju da se stvari riješe, dok oni koji su siromašni ili srednjih staleža ne mogu to. To gura vlast. Dakle, ona gura ne samo zakonom o radu, nego i svim ovim opterećenjima od poskupljenja vode, povećanja PDV-a, poskupljenja energenata, svega toga. Dakle, vlast gura ljude na ulicu. I samo su ovi izmjene zakona nešto drugo, samo još dodatna točka na taj dio. Ja mislim da bi se u svakom diskursu apsolutno takvih stvari trebalo čuvati, ne govoriti ih, ne misliti uopće o njima, kamoli to raditi. To bi bila doista propast Hrvatske, da je ovaj mali broj investicija koji se kod nas dogodio, da je njih na neki način onemogućilo. Druga stvar koju bih ja rekao s ovim pitanjem, naravno, svako od nas bi samo sebi trebao postaviti pitanje, da li je danas u Hrvatskoj dobro?
Da li je danas u Hrvatskoj dobro biti zaposlen? Da li je danas dobro u Hrvatskoj biti nezaposlen? Da li je naprosto prihvatljivo da nastavimo ovako i dalje? Ja mislim da ne. Ja mislim da su promjene nužne. Ja mislim da svi oni koji danas rade znaju da mnogo rade i da nisu dobro plaćeni. Da ima i mnogo posla za koji nisu plaćeni, koji odrađuju u nadi da će njihovi poslodavci preživjeti, jer je sve bolje nego biti outsider, biti nezaposlen. Ja mislim da je gospodarstvo već svoju katarzu ili kataklizmu prošlo. Da doista velik broj otkaza je dan, jer je to bila realnost. Realnost hrvatske proizvodnje i proizvodnosti. Realnost hrvatske krize i realnost hrvatskog gospodarstva. Ja mislim da postojeće stanje nije dobro i da moramo biti svjesni da su promjene nužne. One su bile zapravo nužne već prije jedno 5, 6, 7 godina, nažalost. U zadnjoj iteraciji 2008. 9. godine, kad se radilo na izradi novog zakona o radu koji se primjenjivao od početka 2010. godine, krenuli smo u krivom smjeru. Sindikati su tada doista snagom argumenta drugog dijela mandata ili možda slabošću prethodne vlade uspjeli čak neke stvari i što se tiče prava u zakonu povisiti. Danas zbog toga možda imamo puno veće posljedice. Da smo radili lagano i mudro, promišljeno, zajedno, možda bi danas promjene bile beznačajne i nepotrebne. Iako ove promjene su vrlo male, ove promjene danas zapravo ne nose nikakve ogromne stvari. A jedino što se rade bez dogovora sa socijalnim partnerima? Ja mislim da je zapravo to pokušano. Pa na ovom zakonu u radu se nije radilo tjedan dana ili mjesec dana. Na ovom sada paketu koji je bio u prvom dijelu u šestom mjesecu i s primjenom od sedmog mjeseca se zapravo jednu godinu i pol dana radilo na izmjenama radnog zakonodavstva. To što možda dogovor nije uspio, sigurno kao i u svađi, nije stvar samo jedne strane. Ja bih rekao da svi ovdje snose neki svoj dio odgovornosti. Žao mi je što dogovora nije bilo i sigurno je odgovornost vlade najveća. Sigurno, njena je odgovornost i za neuspjeh dogovora, ali i za uspjeh ove države. Mislim da u tom pogledu ne možemo reći da je ovo preko koljena i ovo sigurno nije mnogo. Ovdje bi se, ja bih se usudio reći da su promjene koje se sad donose puno više kozmetičke nego one doista prave kakve nama trebaju koje nas mogu izvući iz krize. Gospodine Sever, sigurno se ne slažete. Pa naravno da ne. Kao prvo i sa ovom jednom tezom koja se zapravo provukla da bi ispada da bi Hrvatskoj bilo bolje kad bi radnicima bilo gore. Dakle, to je samo po sebi se nametnulo u produžetku ovoga što je malo prije rečeno. Dakle, mi se trebamo zapitati jel bi doista u Hrvatskoj krenulo kad bi se radnike dalje obespravilo. I odgovor je sasvim jasan. Ne bi. Moramo se pitati dalje koja je svrha uopće postojanja države, zemlje. Dakle, ako je tu pitanje granica, pitanje zakona, pitanje naroda koji je čini, onda je pitanje kome na kraju krajeva treba biti bolje. U čiju svrhu postoji ta ista država? Valjda ne zato da političkim elitama i dijelu gospodarstvenika koji sebe nazimaju poslodavcima ili ne znam kako bude bolje. Mnoge analize su pokazale da je u Hrvatskoj glavni problem u gospodarstvu. S jedne strane, nesposobne elite na vlasti koje se petljaju i guraju u ono što ne znaju i pri tome to još i krivo rade. Na drugoj strani, jednako tako nesposobnih elita na strani poslodavaca na razini menadžmenta koji nisu u stanju organizirati i voditi procese. Da je tome tako, najbolje pokazuje i teza koja se svojevremeno provlačila u Hrvatskoj da su hrvatski radnici loši, da slabo rade, da su lijeni, da su nepostojani i tako redom, a istovremeno kad ti isti radnici dođu u inozemstvo, budu hvaljeni kao ekstra vrijedni, posebno dobri, kvalitetni, požrtvovni i tako. I iz toga se vrlo jasno dade zaključiti. Netko ih tamo zna da organizirati, ali ovdje u Hrvatskoj ne zna. Je li radnik kriv što loše ide u tvrtki u kojoj on radi? Sasvim sigurno nije. Tamo netko bere višestruko veću plaću od njega, ali ne zna organizirati posao. Je li radnik kriv ovih 180 tisuća ljudi koji su ostali bez posla u krizi radi toga što se menadžment u velikom dijelu tih tvrtki nije znao postaviti kako treba, nije znao organizirati poslove u krizi? Pa naravno da nije, ali taj menadžment najčešće ne zna organizirati poslove ni u dobrim vremenima. Dobar dio njih se vrlo spretno prikopčao na državno vime, dobro posluju sa vladom, sa različitim vlastima,
tu su našli svoje prolaze i prostore i zato se toliko međusobno i razumiju. Nema veze tko je na vlasti, uvijek su to oni. Zašto se ovim izmjenama vrlo jasno definiralo da neka od prava koja su u zakonu uređena, eto, nisu bila konzumirana na način kako treba, jer je puno toga išlo mimo zakona i propisa. Radnici su zbog toga bivali na različite načine oštećeni, jer poslodavci nisu pridržavali zakona. I što je bilo posljedica? Posljedica je da se to iz zakona briše i da praktički neki dijelovi koji su sada bili nelegalni, koji su bili nezakoniti, sada postaju legalni i zakoniti i ono što je do sada bilo nešto na štetu radnika i protivno zakonu, sada će biti zakonito, pa više kao takovo i dalje ostaje na štetu radnika, ali će biti po zakonu, pa poslodavac neće biti kriv. Dakle, u tim odnosima je sasvim jasno da se po svim postulatima koji se često spominju u odnosu rada i kapitala, radnika i kapitala, da je radnik slabija strana i da temeljem toga treba državnu zaštitu i trebaju državne vlasti svojim zakonima štititi radnike. Ovdje je vrlo jasno da se zapravo vlast, često i zbog toga što je loš poslodavac, što ne zna kolektivno pregovarati, što kolektivne ugovore koji su ispregovarani ne zna kako riješiti u pregovorima sa sindikatima, pa donosi zakone koji zabranjuju isplate po tim istim kolektivnim ugovorima, opet silom jačega, sada gledajući i sebe kao poslodavca, prilagođava zakon o radu tako kako bi njoj bilo jednostavnije i pri tome će poharati privatni sektor koji će biti najveća žrtva ovakvih izmjena zakona. Evo da ja, ako mogu ja unijeti malo polemičnost u ovo. Ja sam radnik, javni službenik, ali možda da uzmem si onda, pošto nema nikog ovdje iz udruge poslodavaca. Iako moram kazati da sam ja zvala i udrugu poslodavaca, međutim oni za večeras nisu imali volje sudjelovati u ovoj emisiji. Evo, eto, pa ja ću si onda uzeti na neki način poziciju da možda budem taj vražji odvjetnik s ove strane, pa da malo, bez obzira što sam radnik i bez obzira što proživljavam sve ono što proživljavaju radnici u Republici Hrvatskoj, upravo zbog toga što jesam radnik, da malo skažem, možda onako nešto u obranu. Te političke elite i ti naši poslodavci, kakvi god oni bili, dobri ili loši, sjajni ili manje sjajni, oni su to što mi imamo. Mi, nažalost, moramo živjeti s njima. Mi moramo živjeti pod njihovim vodstvom i pod njihovim poduzetničkim duhom. Biti njihove žrtve cijelo ali vrijeme. Mi sada možemo pisati zakone koji će biti pisani za Švedsku ili za Njemačku, ali mi ćemo i dalje biti Hrvatska. Za narod. Možemo pisati i za narod, ali će narod onda samo biti potpuno nezaposlen jer ćemo i ove poslodavce koje imamo na neki način potjerati. Svi moramo znati da poslodavci u gospodarstvo dolaze s ciljem ostvarivanja profita. Oni nisu došli ovdje zaposliti zato da drugima bude dobro. Cilj je države ili tog državnog okvira omogućiti takav okvir poslodavcima da oni s jedne strane mogu ostvarivati taj svoj poslovni poduhvat, poduzetnički poduhvat na način da doista ostvare taj profit, a da u tim uvjetima ljudi koliko je toliko moguće dostojanstveno žive. To je sigurno dobro. Danas, ja bih rekao, mi imamo veliku segmentaciju. Doista imamo segmentaciju na one koje rade u državnim i javnim službama, jednim dijelom i u javnim poduzećima. S druge strane, oni koji su doista poharani, to je oni koji su u gospodarstvu. Oni koji su doživjeli već ovu krizu na svojim leđima, dobili otkaze ili rade u razno raznim oblicima gdje doista malo zarađuju i izuzetno teško žive. Ali imamo i onaj treći segment o kojem se jako malo razmišlja, a to su potpuni outsideri. To su oni koji su nezaposleni. Nama treba doista cilj biti, prije svega oni koji su izvan tržišta rada, pokušavati što je moguće više uključivati, da oni minimalno dostojanstveno barem mogu živjeti, a onda lagano dizati kao što bi dizali gospodarstvo i prava radnika u pravom smjeru. Danas se, nažalost, ne možemo ponašati kao da smo izvan tržišta. Mi smo danas unutar europskog zajedničkog tržišta, unutar globalno povezanog tržišta. Teško je biti otok izoliran sam od sviju i teško je danas da. A doista ja se mogu složiti, napravljeno je mnogo grešaka. Te greške postoje sigurno, možda i najviše na strani vlade. Ne ove vlade, vlasti u Hrvatskoj u zadnjih 15-20 godina. Svi oni snose svoj dio odgovornosti i tu se mogu složiti da imamo elite takve kakve imamo. Ali i mi smo dio njih. I mi smo ih na neki način stvorili i živimo s njima. Birali, nažalost. Doista. Trebamo ih i opozivati. A recite, samo me zanima, je li stvarno moguće da se dinamizira gospodarstvo izmjenama ovog zakona o radu. Jer to je jedan light motiv koji se proteže cijelo vrijeme u objašnjavanju potrebe da se promijeni ovaj zakon.
To je jedna podvala o kojoj čak i dio samih gospodarstvenika kaže da ih neće pomaknuti s mjesta, treba im nešto drugo. Kad se govori o tržištu rada ili o gospodarstvu ili o ulagačima, onda treba istine radi reći da u svijetu postoje u grubo podijeljeno dvije vrste ulagača. Postoje oni koji ulažu u jeftina tržišta rada gdje su obespravljeni radnici. To nije u Hrvatskoj. Gdje dolaze uložiti radi toga da bi na brzaka zaradili upravo preko toga što su radnici obespravljeni, malo plaćeni, što ih mogu ožmikati i ne očekuju od njih niti velika znanja, niti velika ulaganja u ta znanja. Očekuju od njih jedino toliko da im što prije nešto odrade, da nešto na tome zarade. I što je to? To su ulagači koji dolaze tako da uđu u zemlju unoseći u nju jeftine tehnologije, tehnologije koje se vrlo lako razmontiraju i prenesu negdje drugdje, a već kad ulaze u jednu zemlju koju su procijenili da im je jeftina, da im je dobra po tome, jer baš zakon je prilagođen više njima nego radnicima, gdje se puno toga nije definiralo, gdje puno toga nije uređeno od godišnjih odmora, radnog vremena i tako redom, plaća, minimalne plaće, materijalnih prava, svega druga, kolektivnog pregovaranja, već drugim okom tamo gledaju ima li netko koji je jeftiniji. I to smo i vidjeli. Dakle, dođu, zarade i odu. Dio tehnologija ostave i prodaju pod staro željezo, dio prenesu sa sobom u neku drugu zemlju. To smo vidjeli čak i sa Kinom, gdje je dio ulagača srljao u Kinu zato što im je bilo povoljno tržište. Sada se već izvlače iz Kine jer su prepoznali drugo povoljno tržište u Africi. Tamo im je još obespravljeniji radnik, pa sad te tehnologije prenose. Ali dio tehnologija koje su se prenosile i u Kinu, pa se vidjelo kolika je pogreška bila samo srljati za jeftini i obespravljenim, nisu se selile u Afriku, ne ostaju niti u Kini, nego se vraćaju u matične zemlje. A to nas dovodi do drugih ulagača. Ulagača koji ulaze u zemlje, koji imaju stabilno zakonodavstvo, jednostavno zakonodavstvo, koje nisu visoko korumpirane zemlje, koji imaju radnike koji su odani, privrženi, koji imaju stabilne radnike, koji žele unijeti svoje visoko razvijene, sofisticirane tehnologije, koji na tim tehnologijama žele imati radnike kojima će oni još dodatno platiti da ih obuče da tu budu, koji će im biti stabilni kao i to tržište rada, tu će unositi poslove visoke dodane vrijednosti. Da bi se takve ulagače privuklo, mi trebamo potpuno druge promjene. Mi smo vidjeli i po rangiranju prigovora koji dolaze od strane ulagača, da je zapravo njima zakon o radu tek negdje tamo pri kraju svega ostaloga, da njih smeta puno toga drugoga. Da kad su krenuli u izvid za otvaranje ili pokretanje posla u Hrvatskoj, zakon vrijedi na jedan način. Kad su već počeli nešto raditi, zakon se promijenio. Još nisu počeli niti ostvarivati zapravo prvu lopatu, ako govorimo o greenfield investicijama, zakon je već drugi put mijenjan. Ta nestabilnost, pa to koliko to traje, koliko je papira, kolika je procedura, koliko moraju podmazati i na koliko razina, je to što odbija takove ulagače. Oni traže sigurnost i za sebe i za ono što unose. Ovima prvima je to manje važno. Ima jednostavnije negdje nešto podmazat, uletit će, donešće nešto, tu zaradit, otić dalje. Sad je pitanje za koju se mi opciju opredjeljujemo. Vjerujem da Hrvatskoj, s obzirom i na mjesto gdje se nalazi, sigurno nije cilj niti svrha biti slijepo crijevo Europe, gdje će se najlošiji poslovi tehnologije ne samo Europe, nego i ostatka svijeta izvoziti prema ovamo, nego da je cilj nešto sasvim drugo. To ove ekipe na vlasti zapravo ne znaju provesti, onda se okreću onome što znaju, bespraviti radnike, riješiti to kroz zakone, kroz propise, a na drugoj strani pokrpati rupe iz proračuna, bilo povećanjem poreza ili nekakvim drugim načinima, rasprodajom nacionalne imovine, nacionalnog blaga. Odgovor na vaše pitanje, da li se može promjenama zakona o radu ili ovim promjenama dinamizirati tržište rada, ja bih rekao jednim dijelom da. Nije to naravno izravno. Naravno da neće zbog toga što može lakše otpustiti, niti jedan poslodavac više zapošljavati. Ali u situaciji globalne krize, kad je svaka pa i mala razlika između dvije države, može biti onaj neki mali dio zbog čega će se netko odlučiti da dođe u Hrvatsku, a ne možda u Sloveniju ili ne možda u Bosnu ili Srbiju ili Crnu Goru, one zemlje koje su nekako s nama u regiji, to može biti ta jedna mala prevaga.
Sigurno, dakle, ne zbog toga što će se lakše otkazivati, pa da se onda zbog toga lakše zapošljava. Ali uzimajući u obzir nesigurno vrijeme, ne samo u Hrvatskoj, ne samo u regiji, zapravo u globalnom gospodarstvu, krizu koja je sve prisutna, mi moramo, naravno, imati neku strategiju, neki pristup koji će... Vi stvarno mislite da ova vlada ima jednu gospodarsku strategiju, evo, nakon dvije godine mandata? Ja ne mislim... Ja nisam neki gospodarski stručnjak, ali ne čini mi se da je tako. Ne mislim da postoji jedna sveobuhvatna strategija i teško je državama koje su ovoliko zadužene i koje su nekako u spirali svih ovih loših zapravo pokazatelja u kojima se nalazimo. Čini mi se da je teško sada tu raditi u nekoj velikoj strategiji. Ali da jedna promjena, pa izdvojena, iako ne smije biti samo jedna i ne smije se pristati da to bude samo ova, ona može biti promjena. To će biti onako onaj jedan mali korak da se pomaknemo u pravom smjeru sa ili bez strategije. Naravno, u jednom duhu konsenzusa trebalo bi raditi na strategijama u kojima će se sudjelovati. Ali kod nas u ovoj kulturi svađa, nerazumijevanja, međusobnog podmetanja, ideologiziranja, tabuiziranja određenih tema, čini mi se da je do toga teško doći. Mi zapravo moramo prije svega prevaliti jedan veliki civilizacijski put da bismo došli do toga što bi nas moglo voditi ka strategijama i sa zajedničkom ciljem. Možda u konačnici to i jest razlika između nas i onih država o kojima je govorio gospodin Sever, između Švedske ili Njemačke, u kojima su oni prevalili taj civilizacijski put i zajedno su u istom smjeru. Danas mi smo negdje sasvim drugo. Pa to vidimo svaki dan u svakoj dnevnoj informativnoj emisiji. Htjela sam upitati, zbog čega po vašem mišljenju se sada ide u ove izmjene? Zašto se ide sa novim zakonom o radu? Je li to na neki način pokušavamo preduhitriti one zahtjeve koji će doći iz Europske unije o smanjenju državnog deficita? Dijelom je moguće, iako zapravo i to je jedna priča o pritisku iz Europske unije i mjerama za smanjenje državnog deficita. Naime, sama Europa, bez obzira na sve, ipak ima neka pravila ponašanja. I ne proizlazi Europskoj komisiji, bez obzira što se postavila nad sam Europski parlament, često slično kao i naša vlada pred Hrvatski sabor, ali ne proizlazi iz nikakvih dokumenata izravno pravo da se miješa u zakonodavstvo pojedinih zemalja ako je to zakonodavstvo usklađeno sa Europskom pravnom stečevinom. Hrvatski zakon o radu jest usklađen. No mi smo vidjeli u previše primjera i ove famozne trojke koje su se pojavljivale. Sada su se stidljivo počele pojavljivati neke analize koje ukazuju da je dolazilo do cijelog niza kršenja puno toga što je Europa sebi zacrtala, pa među ostalim i europske socijalne povelje u ponašanjima tih elita koje su iz Europe dolazile davati naputke i kreirati kako to treba rješavati u Grčkoj, Španjolskoj, Italiji ili negdje drugdje, i da je zapravo dosta tih postupaka bilo mimo onoga što je Europa sama za sebe uredila. No drugo je pitanje doista što smo mi i obećali. Opet se sad vraćamo na to što zapravo vlast zna napraviti. Ako su i poslodavci koji su izvana davali nekakva svoja viđanja, različite gospodarske komore, različitih zemalja, skupine mogućih ulagača, prigovarali cijelom nizu drugih stvari koje su bile prije zakona o radu, a ako pri tome vlast ne zna riješiti ovo naprijed, ovo ne znam, ovo neću, ovo ne mogu, ovim se ne želim baviti, tako odbacuje dio po dio i na kraju ostane zakon o radu i onda zapravo od zakona o radu kreće rješavati ono što sve drugo zapravo nije, onda je očito da je tu problem. Europa očekuje od Hrvatske da u skladu opet sa njezinim pravilima da se iziđe iz prekomjernog deficita. Ona može govoriti o nekakvim mogućim mjerama. Hrvatska je ta koja na kraju mjere mora poduzeti. Hrvatska je ta koja će se na kraju u skladu s tim trebati ponašati. E, ali sad onda opet dođemo do onog prvoga. Ako ne znaju sve ono ispred, onda će se opet okrenuti na onoga kojega mogu. A to su već pokazali i kad su povećavali PDV, i kad su poskupljivali energente, i kad je dolazilo do cijelog lanca reakcija poskupljenja, pa sad ponovno. Dakle, i nekakve dodatne pristojbe na vodu, prije toga poveća cijenu vode kroz povećanje PDV-a i tako redom. Što hoću reći? Ako ne znaju kako će drugčije, onda jedino što im preostaje, ovo im je najjednostavnije, ovdje već imaju i metodologije koje razradio netko drugi. Bilo MMF, bilo Svjetska banka, bilo bonitetne agencije, pa i sama ova zadnja ocjena koja je došla, koja je opisala cijeli niz problema koje ova vlada izazvala.
od toga da nije pokrenula gospodarstvo, da nije izvršila cijeli niz ciljeva koji su bili pred njom, da još vjerojatno je čeka isto tako teška godina i 2014. I na kraju toga spominje, naravno, i rigidnost tržišta rada. Bili bismo razočarani da to jedna bonitetna agencija nije spomenula, jer to očekujemo od njih kao neoliberalnih jurišnika. Međutim, činjenica je da se sad javnost zapravo u Hrvatskoj gotovo konsenzualno počela baviti time, eto ga, treba riješiti pitanje rigidnosti tržišta rada i onda će sve poskočiti. Ma ništa neće poskočiti. Niti je hrvatsko tržište rada rigidnije od prosječnog tržišta rada u Europi, niti će se pomacima da ono postane još gore nego što je trenutno i da radnici imaju još manje prava pomaknuti nešto u gospodarstvu ako se ne napravi cijeli niz ovih predmjera za koje je vrlo jasno da ova vlast ne zna kako ih napraviti, ali što je još gore, ni ona prethodna koja je otišla nije znala kako ih napraviti, pa je zato i smijenjena. Ali ekipa koja je trenutno na vlasti je rekla da za razliku od prethodnika ona zna kako će to riješiti. Sad se vidjelo da riješi jedno preko naših leđa. I bojim se konačnih mjera koje će proizvesti za rješavanje ovoga prekomjernog deficita, da će opet lupiti po onome koje je najslabiji, da će opet najveće posljedice zapravo imati građani. A uvijek građani su ti zapravo koji plaćaju cijenu svake krize najviše u svakoj zemlji, ne samo u Hrvatskoj. Doista, tome je tako, ali ovdje osnove za takve katastrofične procjene nema mjesta zapravo. Dvije stvari koje su do sada u javnosti apostrofirane kao nešto što će donijeti zlo radnicima, jest prije svega, ako sam ja dobro pratio u javnosti, nisam baš neki pratitelj. Produljenje radnog tjedna. Produljenje radnog tjedna koje to zapravo nije. Jer se ne radi ništa drugo nego da se na neki način kombinira nešto što smo sada imali mini preraspodjelom radnog vremena, nečim što smo imali u okviru različitog rasporeda radnog vremena u određenim referentnim razdobljima, kombiniranju toga sa radnim vremenom koje se onda može u određenim radnim razdobljima izjednačavati i da zapravo ne dovodi do toga da u nekim vremenima radnici nemaju posla, da u drugima rade prekovremeno, nego da se to nekako nivelira. To nije nekakva spektakularna promjena, iako promjena jest. Drugo pitanje koje se apostrofiralo je pitanje agencijskog rada, odnosno mogućnost da ono duže traje, pa se govorilo da će sada radnici zamjenjivati svoje radnike agencijskim radnicima. Kada statistički pogledate, pa kada utvrdite koliko se malo koristi agencijski rad u Hrvatskoj, jer on ima svoj trošak, a to je trošak zapravo po kojem on mora biti skuplji od rada nekog drugog radnika, jer u sebi sadržava i neku marginu zarade za ono ko agenciju vodi, tada zapravo vidite da to nije nešto što će pojeftiniti rad poslodavcima. S druge pak strane postoji dodatan problem taj da se to duže trajanje danas koristilo jer su radnici zapravo radili sukcesivno kod jedne pa druge agencije. Dakle, ona dva ključna problema koja su navedena, ona postoje već danas. Ona postoje već danas, ako baš hoćete, i nisu nikakve bitne promjene. A nekako ispada da onda je to današnje rješenje dobro. Ja mislim da nije. Ja mislim da tu nema, kada pogledate recimo kod otkazivanja, nisu se dogodile nikakve dramatične promjene. Ili kad gledate dalje, kod probnog rada, odnosno kod rada na određeno vrijeme, čak se popravljaju neke stvari koje nisu onako savršeno dobro donesene u 6. mjesecu kada se zakon o radu mijenja. Dakle, postoji, ja bih rekao, određena tendencija u reinterpretiranju stvari na način koji onda dovodi do dosta katastrofičnih procjena. Mislim da za to nema mjesta, mislim da za to nema potrebe. I kada bi se, znači ja nekako i kao radnik i kao neko ko se bavi radnim zakonodavstvom, uzimam si nekako pravo da mogu razmjerno objektivno koliko je to moguće procjenjivati. I ovo doista nije mnogo. Ovo doista ne zaslužuje takvu pažnju koja se daje u javnosti ovim promjenama. Iako naravno kod nas od svega nastaju ali veliki... Ali sindikati najavljuju generalni štrajk ako dođe do izmjene... To je doista... Ako dođe ovaj, na snagu ovaj novi zakon doista, o radu. To je doista također dobro pitanje. Ne postoji generalni štrajk. To kao pojam ne postoji. I organizirati to bilo bi silno upitno. Mislim da će se to zapravo pretvoriti u skup prosvjeda, a ne u skup štrajkova. I mislim da u tom pogledu, ali ni to nam ne treba. I to je već korak bliže upućivanju investitora na to da smo mi jedna zemlja gdje se konačno i vlada malo trese, gdje nije sigurna i gdje je sve skupa dosta nesigurno, gdje možda ne valja investirati. To je legitimno pravo organizirati prosvjede, ali generalni štrajk na način kako se u javnosti do sada spominjalo, to bi bilo zapravo silno neodgovorno s obzirom da takvu mogućnost zakon o radu ne predviđa. Doći ću i do ovoga zadnjega, no prethodno
oko radnoga vremena, pa onda oko agencijskih radnika. Prvo oko radnoga vremena. Dakle, do sada je postojala ta takozvana mini preraspodjela. Međutim, ovo što se pokušava preslikati, pokušava se preslikati iz takozvane velike preraspodjele. 6 na 6 mjeseci, koja je do sada zakonski bila regulirana. Gdje se to moglo uvesti za sezonske poslove, za poslove koji se zna u kojem se razdoblju više radi, u kojem treba potegnuti, u nekom drugom dijelu godine nema sezone pa se radi manje. Međutim, tada se to moglo riješiti u povećanom obujmu, dakle do 56, odnosno 60 sati, kako? Kroz kolektivni ugovor i kroz osobni pristanak radnika. Sada se to gura na razinu da se formiraju 4-mjesečni ciklusi. Godina se dijeli na 3 4-mjesečna ciklusa u kojima će se raditi preraspodjela unutar 4 mjeseca. Do sada je zakonom bilo vrlo jasno određeno da je radni tjedan 40-satni i izrijekom je pisalo da se još može raditi 8 prekovremenih sati. Izrijekom u zakonu. Sada se spominje neki 56 sati. Sada se briše ovaj dio oko 8 prekovremenih sati i umjesto toga se uvodi sustav da se može raditi do 56 sati. Dakle, ne treba biti veliki matematičar, ne treba biti veliki znalac, pa znati izračunati. Ako je nekad tjedan mogao iznositi 40 plus 8, a sad može iznositi 40 plus 16, da se zapravo duplira prekovremeni rad, odnosno da se duplira rad dulji od punoga radnoga vremena. S tim da će radnik tek na kraju ciklusa znati je li uopće radio prekovremeno, pa mu zato poslodavac treba platiti, ili mu je to prelomio sa nekakvim ranijim odlascima kući u nekom drugom razdoblju. Povrh toga, sada se uvodi sustav u kojem će praktički, jer je tako i napisano, ovo vrijeme od 56 sati koje se može u špici odjuriti, odnosno čak do 60 uz kolektivni ugovor, i ovi raniji odlasci mogli biti kompenzirani tako da u tom 4-mjesečnom razdoblju prosječno radno vrijeme ne bude dulje ne od 40 sati, nego od 48. Pa se uvodi prosječno radno vrijeme, zapravo redovni rad i prekovremeni, sve zajedno prosječno radno vrijeme. Dakle, to svakako produljuje mogućnost ostanka na poslu i povećava radno vrijeme. Ono što tu treba naglasiti, to je da će poslodavac u tim ciklusima od po 4 mjeseca za jedno razdoblje određivati dulji rad, za neko drugi kraći. Morat će na kraju to uprosjećiti do najdulje 48, dakle više 8 sati od redovnog radnog vremena, ali s time da će radnik zapravo morati biti na raspolaganju za tih 56 sati. Naravno, pokušava se sad gurnuti da sindikati probaju varati da će to poslodavac gurati od danas do sutra, što neće. Mi nikad nismo tvrdili da će to poslodavac reći od danas do sutra. Ali ljudi imaju i nekakve druge obveze. Imaju obitelj, imaju djecu, neki rade na 2 posla. Jer i tako se gura upravo ovo da ljudi rade i na više poslova, da dijele poslove kod jednog kod drugog poslodavca. Dakle, cijeli niz razloga je koji upućuje da nema radnik jednu jedinu dimenziju, a to je živjeti da bi radio, nego valjda radi da bi živio. Pa prema tome da osim te radne dimenzije koju čovjek, radnik ima, ima i ova druga dimenzija, a to je da ima obitelj, da ima svoje slobodno vrijeme, da ima pravo na privatnost. Ovakav sustav mu to sve uzima. Osim toga, jednako tako postoji cijeli niz ozbiljnih studija i analiza koje su potvrdile da je prekovremeni rad štetan po zdravlje radnika. On ga jednostavno oštećuje, on mu uništava zdravlje. I moram reći još par riječi ovim agencijama za privremeno zapošljavanje. Dakle, je, točno je, do sada je radnik mogao raditi preko te agencije najviše godinu dana kod poslodavca, pa su ovi doskakivali tako da su ili formirali drugu agenciju, pa je nastavio raditi pod drugom agencijom kod istog poslodavca. Dobro, mi namjesto, smo skloni tome da izigramo sada, zakon gdje god možemo. Namjesto da je sad zakon krenuo u zaštitu takovih radnika. Ne, on je upravo to legalizirao. Rekao je, mi tako znamo, pa sad više da se poslodavac ne muči da preimenuje ili osnuje drugu agenciju,
nego sad ćemo mu pustiti, neka može taj radnik raditi kod tog poslodavca kojemu ga on posudio i 3 godine, a može i dulje, ako je tu poseban razlog da mijenja nekog radnika kojeg neće biti recimo 5 godina ili slično. Pri tome, za te agencijske radnike, za koje danas postoji cijeli niz svjedočenja da su potplaćeni, da se nad njima vrši mobbing vrlo često, da dolaze bolesni na posao, da nemaju iste uvjete kao što imaju radnici koji su redovito zaposleni, jasno je da upravo ovo o čemu je govorio gospodin Gotovac, da bi se ostvario taj profit koji agencija treba ostvariti na tom posuđenom radniku kad ga je iznajmila nekom drugom, upravo ga ostvaruje preko toga da ga ili manje plati ili plati drugčije. Sada se dodatno uvodi, do sad je bila obveza toga poslodavca da za razdoblje dok je taj radnik bio negdje bez posla, dakle u agenciji, ali nije bio posuđen nekoj drugoj tvrtki, da mu pripada pravo na naknadu plaće koja iznosi prosječno isplaćenu plaću u zadnja 3 mjeseca dok je radio negdje posuđen. Sada se to briše, sada to nestaje. Pa piše da se može ugovorom o radu, kolektivnim ugovorom, tako dalje, ugovoriti drugo, niže pravo. Pa će ispast da za razdoblje dok nije posuđen će taj poslodavac za njega platiti možda samo doprinos na minimalnu plaću. Ovdje mu može platiti 1 ili 2, radnik će to morati iz očaja pristajati. Dalje, postojala je mogućnost u Zakonu o radu, isto tako definirana, da se kroz kolektivne ugovore u tvrtkama uredi sustav u kojem će vrlo jasno pisati na koja se to radna mjesta takvog agencijskog radnika uopće može zaposliti. Sada se to briše, više toga nema. Dakle, moći će se radnik preko agencije zaposliti na bilo koji drugi posao. I sad neka mi netko ne kaže da se ovdje stvara prostor, da se vojska obespravljenih sada još dodatno ojača novim obespravljenima, a pri tome se i ovi obesprave, i da se oni na mala vrata uguravaju sustav rada koji je Hrvatska do sada poznavala. Da ne govorim još i o tome da će, recimo, u otkaznom roku računati se i vrijeme provedeno na bolovanju. Obrazloženje. Kažu, bilo je zlouporaba, pa zbog toga što je bilo zlouporaba, pa bi ljudi otišli na bolovanje prije. I sada zato što nisu znali to riješiti kroz neke druge zakone, zato što nisu znali doskočiti zlouporabama, oni uzimaju zlouporabu na način da je to za sve isto, pa će sada kazniti one koji su stvarno bolesni. I tako redom, no bit će. Evo, ja bih rekao da ovo samo pokazuje zapravo da sindikati se bore protiv nečeg što je već i ovako tako. Već i sada sudska praksa je jasno pokazala već nekoliko godina da bolovanje ne produžava otkazni rok ako je radnik oslobođen obveze rada. Dakle, tu promjena nije nikakva. Ne. Sasvim jasno ga je produžavalo i ljudima ne, se bolovanje nije sudska praksa Vrhovnog suda i Upravnog suda jasno govori o tome da ukoliko je radnik oslobođen obveze rada, on neće imati produženo trajanje, nego će mu isteći otkazni rok bez obzira na bolovanje, jer uopće ne može biti na bolovanje. Ne zato što je interpretacija drugačija, da naprosto ne može biti bolovanja s obzirom da radnik i onako nema obvezu rada. S druge pak strane, agencijski rad je toliko zapravo skup i toliko rijedak u Hrvatskoj da poklanjati njemu veliku pažnju ne gađa na pravu stvar. U pogledu samog rada u radnom vremenu, meni se nekako čini da se u javnosti i protegnula teza da je zapravo to dobro ako se kolektivnim ugovorom to dobri, a da nije dobro ako to ide bez kolektivnog ugovora. Ja mislim da u naravi to je onda to zapravo ne bi trebao biti predmet diskusije, jer nešto ili valja ili ne valja. Tu kolektivni ugovor ne može biti ključna stvar. Ali, ko ugovara kolektivni ugovor? Radnici kroz svoje sindikate. Ako su oni pristali, to je jedno. A drugo je, ako mu netko nametne. Do sad je postojala, kroz ovih zadnjih izmjena, je bila ona famozna stanka između 2 radnih dana ili 2 radnih tjedana, koja je bila vrlo jasno određena zakonom, pa je rečeno da može i kraća, dakle 8 sati između 2 radna dana, uz kolektivni ugovor. Što se sad dogodilo? I to su izbrisali. Sad je obratno. Sad može inače biti kraće, dakle 8 sati između mojeg današnjeg radnog dana i sutrašnjeg, zajedno sa mojim odlaskom doma i povratkom natrag na posao, a može bolje ako se ugovori kolektivni ugovor. Dakle, sve se izvrgne po ome što kaže gospodin Gotovac, jer je to praksa. I namjesto da smo se borili protiv loše prakse, mi ozakonjujemo lošu praksu koja ide na teret radnika. Krešo preuzeo vođenje emisije. Gotovac, uzmite riječ. Ja bih naprosto htio reći da i ta uopće dilema o tome da se radi prekovremeno i nije dilema. Zapravo radnici su danas uz ovako niska primanja i sretni raditi prekovremeno. Prekovremeni rad znači 50% veće plaće. To je za poslodavca najskuplji rad. Poslodavci zapravo vrlo rijetko pribjegavaju tome ili puno lakše nekog zaposliti, pa često se kod nas koristi rad na crno ili rad preko studentskih ugovora kao nešto što će zamijeniti taj prekovremeni rad. Znači, meni se čini da ovdje na neki način nismo pogodili u pravu stvar. Za svaki ovaj stav postoji odgovor i postoji stav. Znači, ja sigurno
nisam ovdje da bih branio da su ova rješenja koja se predlažu bolja, ali ova na koja se u javnosti apostrofira, čini mi se, ne predstavljaju prave probleme, ne predstavljaju niti prava rješenja za bolje i dinamiziranje. Dira li ovaj novi prijedlog zakona zapravo otpremnine i rokove za otkaz? Što je sa procedurom oko odlaska u stečaj tvrtke? Je li se to definira ovim novim zakonom o radu? Bila je jedna intencija koja je došla sa strane sindikata oko otpremnina i tu je zapravo izrađena studija. Ja sam u toj studiji sudjelovao, koja je pokazala da je postojeći sustav danas dovoljno dobar i da ga ne treba mijenjati, i u tom pogledu je ministarstvo odustalo od tog prijedloga. Znači, to je bilo nešto o čemu se na prijedlog sindikata razgovaralo i mislim da je to obustavljeno. Ja bih rekao, svi su se suglasili da neko novo rješenje nije potrebno, jer kada bi bilo marginalno bolje, nepotrebno je mijenjati nešto što je i do sada razmjerno dobro. Ali nisu sindikati to predložili kao rješenje. Sindikati su predložili nešto sasvim drugo. Sindikati su, rekli to dio sindikata, su predložili da se nađe model po kojemu će i ljudi koji su na određeno vrijeme i kojima istekne ugovor nakon recimo manje od 2 godine ili kojima istekne ugovor uopće u nekakvom razdoblju, dakle govorimo na određeno vrijeme, da ostvari barem nekakvu otpremninicu od poslodavca kod kojeg je radio. I rekli su da postoji jedan model u Austriji koji je to rješavao i samo su zatražili da se prouči. Međutim, to je dočekano sa takvim odobravanjem od strane ministarstva rada, oni su na kraju to pretočili u cijeli zakon, iako se, kao što i gospodin Gotovac kaže, pokazalo u svim studijama u kojima je sudjelovao i osobno gospodin Gotovac da se to ne isplati i da to za Hrvatsku nije primjenjivo, što su na kraju govorili i sindikati. Dakle, tražilo se da se ispita, ispitalo se, nije primjenjivo i ostaje po starome. Ja mislim da je ta promjena koja je bila zamišljena, a nije provedena u pogledu otpremnina, bio pravi signal kako voditi promjene zakona o radu, i to se moglo napraviti u suglasju svih partnera. Jedna promjena koja je također bila predložena od strane sindikata je zapravo bila promjena u pogledu pravilnika o radu. I od nje se odustalo kad se zapravo vidjeli da će ono što bi iz nje proizašlo bilo nešto sasvim drugo od onog što je očekivano, i da bi zapravo vodilo nižim pravima radnika. A zašto? Radi toga jer je vlast tome odgovorila u dogovoru s poslodavcima da ako se doista pravilnikom o radu neće regulirati pitanje plaće, neka druga prava, da u tom slučaju se treba kao jedan od otkaznih razloga u zakon o radu ubaciti financijski uvjetovani otkaz, pa da poslodavac može radniku otkazati ugovor o radu zato što mu tobože nije u stanju isplatiti ugovorenu plaću, a onda po to može podvući svašta. I mi smo povukli svoj prijedlog, iako Europa nema pravilnika o radu, to rješava kolektivnim ugovorima i sasvim drugčije, ali pri tome nema ni financijski uvjetovanoga otkaza. Dobar dio Europe doista nema niti ovu gospodarsku situaciju u kojoj se mi danas nalazimo. Ja mislim da mi smo jedna od rijetkih zemalja u Europi koja je zapravo sad još uvijek u recesiji. Doista. I doista, u krizi i u recesiji. Točno je ono što je gospodin... Čak su se i Španjolska i Portugal počeli oporavljati, nakon što su Grčka. Nakon što su poduzeli dosta drastične rezove i u području radnog zakonodavstva. Nemojmo to zaboraviti. Nije to naprosto bila neka pomoć. Mi u Hrvatskoj počesto čekamo, i zapravo velika diskusija koja se zadnjih pola godine kod nas vodi je tko je izvukao više novca ili tko nije izvukao novce iz europskih fondova. Mislim da je pitanje kako se izlazi iz krize, što smo mi učinili da izađemo iz krize. Ne, tko će nam dati nešto, imamo li bogatog ujaka koji će nam pomoći da se iz ovog problema izvučemo kao što se to zadnjih 50 godina kod nas događa. Ne, moramo preuzeti sudbinu u svoje ruke i moramo rješavati svoje probleme sami. Da li ćemo imati pomoć od nekih inozemstva? Ali ja mislim da ova država može i treba raditi na tome da svoje mostove i svoje probleme rješava sama, a ne da očekujemo da će ih neko drugi rješavati. Mislite gradnju Pelješkog mosta da sami odradimo? Pa trebamo ići u tom smjeru da ova država bude takva da ne treba za gradnju mostova tuđu pomoć, jer imamo i svoju pamet, a trebamo imati svoju gospodarski kapacitet da sami svoje probleme rješavamo. Čekajući i sami sebi prigovarajući tko nije povukao pomoć i čekajući, optužujući si ko je mijenjao šta i ko nije mijenjao šta, nećemo izaći. Jel vi uopće mislite da je moguće, evo samo da postavim pitanje, je li moguće u Hrvatskoj postići konsenzus oko nekih elementarnih pitanja, kao što evo i ovo pitanje zakona o radu? Jer uzmimo, glavni prigovor je zapravo vladi da nije donijela ovaj zakon u dogovoru ni sa oporbom ni sa socijalnim partnerima. Zašto se išlo na to bez dogovora? Jel bi možda stvari lakše se provele i lakše
dovele do kraja, da je se išlo na jednu vrstu konsenzusa. Znači, je li on uopće u Hrvatskoj moguć? Vjerojatno je, ali na sasvim drugim osnovama. Prvo, samo ono prethodno, dakle, sve ove promjene u ovim zemljama o kojima se govorilo na tržištu rada, gdje su se smanjila neka prava, sad analize pokazuju opet vrlo jasno da je došlo do čega. Da se zapravo ovaj pomak i u BDP-u naplatio od radnika privremeno, ali da se nisu iznjedrile mjere koje će te zemlje trajno održati na toj poziciji. Kad prestane naplata od radnika, one će se vjerojatno naći u istoj situaciji, jer nisu napravili neke druge reforme koje bi bile nužne za izlazak iz krize, nego su to naplatili isključivo preko leđa tih ljudi. Dakle, očito je, i sad imamo gotove primjere, da to nije dobro rješenje, da treba tražiti drugo. A kad je riječ ovdje o konsenzusu, onda zapravo što se dogodilo? Došlo je do nekakvih povećanih zarada, došlo je do pomaka u BDP-u, zaradili su više poslodavci, više menadžment, okrenuli su se nekakvi novci u financijskim sektorima i tako redom, i to je zavrtilo zapravo puno toga, ali se naplatilo od radnika. Dakle, nije metoda po kojoj bi mi Hrvatsku izvlačili iz krize, a da se ne odradi cijeli niz onih drugih mjera. Međutim, ovdje oko konsenzusa. Dakle, prvo, za konsenzus ili uopće za jedan dogovor treba biti međusobno povjerenje i uvažavanje. Kako imati povjerenja u ministra rada koji potpiše da prihvaća konkretno neke primjedbe i prijedloge sindikata, i kad se vratimo za stol, da kaže ja sam to potpisao, ali zapravo mi je bio cilj samo da vas vratim natrag, ali i dalje ostajem pri svome. Kako razgovarati ozbiljno o jednom društvenom dogovoru koji bi rekao u redu, dakle sad smo tu gdje jesmo, mjere se mogu napraviti takove, takove i takove. Svatko će napraviti svoj dio posla i da se otvoreno o tome razgovara, kad se zapravo to ide sa figama u džepu i kad je vrlo jasno da pri tome poslodavačka strana gleda još uvijek kako i na koji način preko leđa radnika dodatno nešto potegnuti. Pri tome vlast gleda kako ostati na vlasti još jedno razdoblje i procjenjuje da je možda bolje, jer će joj za predizbornu kampanju više trebati potpora poslodavaca nego radnika kojima su i tako okrenuli leđa. Ali ono što je zapravo najgore u svemu, ulazi se doslovno s time da se unaprijed ide, mi imamo većinu ruku i u krajnjoj liniji ako se vi ne dogovorite, onda ćemo mi presjeći. I tako se išlo i ove pregovore o izmjenama zakona o radu se išlo na taj način. Rečeno iz Ministarstva rada, izvolite sjest poslodavci i sindikati, ako se vi ne dogovorite, mi ćemo presjeći jer imamo većinu ruku u Saboru, pa će stranačka vojska dignuti ruku. U zadnjim smo minutama emisije, evo gospodine Gotovac. Vrlo kratko. Ne, nije se moglo učiniti konsenzusom, kao što se to nije uspjelo učiniti konsenzusom ni 2009. Kao što se to nije uspjelo učiniti ni 2003. Kao što se to nije uspjelo učiniti ni 2011. kad se promišljale one izmjene zbog kojih su onda prikupljeni potpisi za referendum. Ne, to je odgovornost vlasti i vlast mora zadati svoj smjer. U tom pogledu, naravno, uz ova očekivanja sindikata i sve ono što je tendencija u izmjenama zakonodavstva zadnjih nekoliko godina, nije bilo realno za očekivati postizanje konsenzusa. I čak možda smo izgubili dosta vremena u ovim razgovorima godinu dana, trebala je vlast to preuzeti na sebe. Onaj dio konsenzusa koji mene puno više zanima, mene više zanima konsenzus koji će biti politički, kada će, nadam se i želim, priželjkujem da u tom dijelu i HDZ, odnosno oporba, i SDP, odnosno vladajuća koalicija ili vlast, nađu neki konsenzus da budemo na istom putu, zajedničkom putu koji će jamčiti da ne bude na neki način razmišljanja ili tvrdnje da će sada opozicija, kada postane pozicija, to će zacijelo biti u nekom bližem izbornom periodu, da će oni onda na neki način raditi drugačije, jer neće, ali da zajedno radimo na tome da promjene budu lagane i da promjene dovode do toga da ovoj državi svima i političkim elitama i sindikatima i radnicima i gospodarstvu bude bolje. To je konsenzus koji trebamo. Treba se, ono što bih samo rekao, treba se bojati konsenzusa političkih stranaka u ime naroda, a da se narod ne pita. To prečesto gledamo. Gospodo, hvala vam što ste večeras bili moji gosti. Stvarno je ovih sat vremena brzo proletio, rekla bih. Cijenjeni gledatelji, to je bilo sve za večeras. Vidimo se sljedeći ponedjeljak. Laku noć.